život je borba. Ako nije borba, onda je predaja. Ako je predaja, onda je smrt. Moram se potruditi. Put je još dug. Bliži se noć. Struja je jaka. Protivnik glasno nasrće na mene. Vatikan, 24.6.1917. Po čitavome svijetu bijesni rat, a ni u Rimu nema mira. Već 3 dana slušam prosvjednike koji se rugaju u crkvi. Nevjerojatno. Kako je moguće da su protivnici vjere toliko aktivni, organizirani i motivirani? I kako je žalosno vidjeti da smo mi kršćani tako mlaki i razdijeljeni. Zašto bi uopće išao protiv struje? Što imamo od toga? Ne bi li se barem na trenutak mogao malo zaustaviti? Da samo stojim i gledam, je li zaista sve što možemo učiniti za pomagati i jadati se? Ne. Svaki od nas ima odgovornost suprotstaviti se tome. Struja odnosi tolike duše u propast. Nešto moramo učiniti. 16.10.1917. Zajedno sa 6 subraće Franjevaca utemeljio sam vojsku Bezgrešne. Cilj pokreta bit će jednostavan. Po Mariji Bezgrešnoj pridobiti sav svijet i sve duše za Krista. To će biti pokret koji će ljude oduševiti za svetost u svakodnevnom životu. Da postanu oruđe u rukama Bezgrešne, vitezovi u njezinoj vojsci. 20.10.1922. Grodno, Poljska. Poglavar naše zajednice dopustio mi je izdavati tiskano glasilo Bezgrešne. Unatoč bolesti radim do kasno u noć. Liječnik mi je kazao da neću dočekati starost, no to je sve što mogu učiniti. Ne smijemo stati. Sve to darujem tebi, Mario. 6.10.1927. Njepoka Lanov. Već je 8 godina od kad sam se vratio u Poljsku. Danas je velik dan. S braćom sam blagoslovio kip Bezgrešne. Na tom temelju izgradit ćemo grad odakle će se naš tisak širiti po čitavom svijetu. 17.2.1941. Već nekoliko godina svaki mjesec po svijetu šaljemo preko 1 milijun tiskanih primjeraka glasila vojske Bezgrešne. 3 godine djeluje i radijska postaja. U našoj zajednici živi preko 700 braće. U vojsku Bezgrešne učlanjeno je više od 500.000 ljudi. No jasno je da su nacisti pred vratima. Prije ili kasnije doći će i sve uništiti. Braća su zabrinuta, a ja im govorim neka se ništa ne brinu. Bezgrešna nam je sve dala. Ona može sve i uzeti. Dobro znam što se događa s nama. Mi smo tek oruđe u njezinim rukama. Ako pustim da me odnese, pašću u smrt. Ne! Neću se predat, neću popustiti. No, gdje da stanem? Što je moj temelj, moja snaga? Izabran, idu u smrt. Isuse, veliki svećeniče, tebi život nisu oduzeli. Dao si ga dragovoljno. Zapovijedaš nam, ovo činite meni na spomen.
Mario, bez grijeha začeta. Moli za nas, koji se tebi utječemo. Život je borba. Ako nije borba, onda je predaja. Ako je predaja, onda je smrt. No, u toj borbi jedina pobjeda, predaja, predanje tebi, Isuse. I jedini je život u istinu smrt. Živim kada svaki dan umirem sebi i nisam tužan. Kada umrem grijehu, požudi, lijenosti i darujem se tebi. Kada ne čekam da se svijet promijeni, već započinjem od sebe. Kada moja borba nije više moja i nisam sam, već sam s tobom. Vojska bezgrešne živi i danas. I ti se pouzdaj u Mariju i po njezinu zagovoru. Bij dobar boj.